Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Pratite vijesti. Nedavno su otklonjeni svi nedostaci u radu osječkog krematorija, te je on ponovno u funkciji. Interes građana za ovim oblikom sahrane sve je veći, uglavnom zbog nižih troškova, pa je u tijeku i izgradnja novog kolumbarija, a u planu su i daljnja proširenja. Zbog tehničkog kvara, osječki krematorij od prosinca prošle godine nije bio u funkciji, pa su se ugovorene kremacije obavljale u Zagrebu. No taman prije početka ljeta, on je ponovno započeo s radom. Jednostavno taj postupak trajao, s jedne strane i zbog sigurnosnih razloga, a i zbog same dugovječnosti kremacijske peći, kako bi onda zaista se takva situacija više ne bi dogodila. A kao što sam napomenuo, sve je bilo u jamstvenom roku, tako da nijednog eura nije izašlo građani grada Osijeka. Među njima, kako kaže, raste interes za kremacijama, pa ih se godišnje obavi 300-tinjak. Mi u zajednički sa suradnjom sa našim pogrebnim uredom, dnevno, znači u ta tri dana, negdje između 4 do 6 kremacija bude. Naravno da one postaju sve popularnije i zbog možda nekakvog, osim nekakvih, ajmo reći, uvjerenja sa obzirom na tradicionalni pokop, ona je vrlo zanimljiva našim sugrađanima, osim, kažem, uvjerenja, je zbog možda cijene, jel? Jer puno je prihvatljivije cjenovno postupak kremacije nego sam postupak tradicionalnog pokopa. Za njega se odlučuje i veliki broj korisnika doma za starije i nemoćne, s kojim ukop od početka rada krematorija ima posebno dobru suradnju. Gdje njihovim korisnicima, znači, omogućujemo da mogu ugovoriti kremaciju za vrijeme života, jel? To su građani starije životne dobi, kojima, znači, ugovorom se vežu da u trenutku smrti imaju na neki način riješen taj vječni počinak, odnosno da mi ispunjavamo njihovu želju, posljednju želju, a to je kremacija. Zbog svega navedenog javila se potreba za proširenjem kolumbarija. Po završetku je izgradnja kolumbarija sa 46 novih kaseta, tako da će početkom rujna biti i on gotov i odmah idemo u drugu fazu, znači još izgradnju još jednog kolumbarija. Unatoč svemu, kremiranje je još uvijek za neke tabu tema, uglavnom zbog neznanja, no ono se provodi s pijetetom prema pokojnicima, a mi smo otkrili i kako izgleda cijela procedura. Pokojnik ide u kremacijsku peć i pepel, znači stavljamo u urnu i onda građani biraju u našem pogrebnom uredu kod dogovora samoga oko pogrebnog obreda, dogovaraju vrstu i oblik i urne. I onda mi kad, znači, završi kremacijski postupak, pokojnika stavimo u urnu i onda ga obitelj pokojnika ima tri mogućnosti: položiti u ružičnjak, koja je besplatna usluga, položiti u kolumbari ili grobnici ili položiti u kasetu urnu. Usluga kremiranja može se ugovoriti u pogrebnom uredu na adresi Prolaz Josipa Leovića 11 Osijek. Jedno od zasigurno najomiljenijih igrališta najmlađih Osječana, ono na samom Trgu Slobode, uskoro bi trebalo biti obnovljeno. Uz to i igralište u blizini, čiji su elementi zbog dotrajalosti nedavno izvađeni, ne bi još dugo trebalo ostati prazno. Već neko vrijeme osječki mališani ne mogu se igrati na cijelom prostoru igrališta na Trgu Slobode i to zbog ograđenog drveća. Tako se, kako kažu iz grada Osijeka, moralo učiniti, a kako se nitko ne bi ozlijedio. No neće tako još dugo ostati jer u planu je obnova cijelog igrališta. U izradi je trenutno projektno-tehnička dokumentacija za sanaciju igrališta koja bi trebala obuhvaćati zapravo cijeli ovaj obuhvat igrališta, odnosno cijelu ovu gumiranu podlogu koju tu vidite. Radit će se obnova u stvari igrališta kompletno sa svim komunalnim sadržajima, znači bit će izmjena klupa, gumirane podloge, ali zapravo sve skupa u smislu osvježavanja ovog trga. Autor projektne dokumentacije poznati i nagrađivani osječki arhitekt Bruno Rehner, koji je bio i dio tima koji je uređivao cijeli Trg Slobode. Igralište će dobiti i neke nove elemente, no drveće kao i znak OS svakako ostaju. Uz ostalo bit će napravljeno i tako da za igru bude zanimljivo i najmlađoj, ali i onoj nešto starijoj djeci.
a planiramo i možda ono kroz nekako vidjevši kroz korištenje ovog cijelog dijela neka poboljšanja i za roditelje u smislu boljeg opažanja ili čuvanja djece dok se igraju. A uz ovo igralište koje je za sada napola u funkciji, najmlađi Osjećani nedavno su ostali bez još jednog i to svega nekoliko metara dalje na vijencu Jakova Gotovca. No ondje se i onako već dugo nitko nije igrao jer su sprave bile u lošem stanju, te se također netko mogao ozlijediti, pa su stoga svi elementi i uklonjeni. Na sreću, ne za dugo. Svakako ćemo obnoviti taj cijeli dio. Isto tako, ne samo to igralište, nego i brojna druga. Recimo, jedno od sljedećih koje nam dolazi sada, koje ćemo obnoviti, je ono poznato Zooland, zoo igralište. Tako da, evo, to će biti isto jedno od narednih projekata. A kada će igralište na Trgu Slobode i ono na Gotovčevom vijencu biti završeno iz grada nisu mogli precizirati. No kako kažu, novac je osiguran i učinit će sve da to bude čim prije. Osvježene od još jednog toplinskog vala mnogi će Osjećani i ovih dana potražiti na jednom od brojnih osječkih kupališta na Dravi ili na bazenima Copacabane. A to mogu učiniti sigurni da je voda u kojoj se kupaju čista. Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije naime redovno provodi kontrole kakvoće vode na kupalištima, a one pokazuju kako su uvjeti za ljetno uživanje na njima odlični. Copacabana, Željo, Pampas. Prema analizama Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, kakvoća vode je na ovim popularnim osječkim kupalištima i više nego zadovoljavajuća. Na našem području prati se kvaliteta vode na 17 prirodnih kupališta. Ova naša kupališta koja pratimo u ovoj godini sva su ocjenjena kao izvrsna ili dobra, što znači da odgovaraju za kupanje. U zavodu prate mikrobiološku kvalitetu vode na čak 17 lokacija u Osječko-baranjskoj županiji, uključujući i 5 osječkih kupališta. A osim kupališta na Dravi, uzorci se uzimaju i na Našičkom te na Bajeru Jug 2. Testiranja se provode na dva parametra, Escherichia coli i crijevni enterokok, a prilikom uzorkovanja vrši se i vizualna procjena kupališta za vidljiva onečišćenja i to sve dva puta mjesečno. Naša sezona kupanja je predviđena da traje u ovom ljetnom periodu, znači uzima se prvi uzorak krajem svibnja, po dva uzorka uzima se u lipnju, srpnju i kolovoz, te posljednji uzorak uzima se u rujnju, što je ukupno 8 uzoraka vode. Iako u Nastavnom zavodu nisu ovlašteni objavljivati podatke vezane uz analize vode koje provode na bazenima Osječke Copacabane, ističu kako grad Osijek ima obavezu obavijestiti javnost u slučaju da ima problema s vodom, pa i sama činjenica da do toga nije došlo govori da je kvaliteta dobra. Osjećani mogu biti sigurni, evo preporuka je da se svakako na našim stranicama pogleda, imamo najnovije ocjene uvijek kupališta, posljednje uzorkovanje budu objavljene, tako da svako može na pojedino kupalište pogledat koja je ocjena prije nego što ide se kupat. Prošle godine zabilježeno je i cvjetanje cijanobakterija na jednom od osječkih kupališta, Bajeru Jug 2, zbog čega je ono zatvoreno te su provedene mjere. No srećom ove godine do sada nije bilo takvih slučajeva. U Hrvatskoj je godišnje više od 10.000 napuštenih pasa, od čega je veliki dio i na ulicama Osječko-baranjske županije. Na sreću, mjesta za njih ima u Osječkom azilu, koji je dom za 180 njuškica. Udomljavanje, nažalost, tijekom ljetnih mjeseci ide puno slabije, a kapaciteti su popunjeni, no zahvaljujući volonterima i donacijama građana, četvrnošcima se u njemu osigurava kvalitetan život. Pas je čovjekov najbolji prijatelj, barem tako kaže poznata poslovica, no neki ljudi svoje prijatelje jednostavno odluče napustiti. Stanari Osječkog azila, iako odbačeni, i dalje su veseli i puni nade da će uskoro pronaći novi dom. Uvijek ima napuštenih pasa, a preko ljeta se zapravo ta razlika zapravo osjeti puno više jer je manje udomljavanja. Na što isto apeliramo ljude da u biti, mislim što je osjetno, kažem, jer ljudi idu i na godišnje, na odmore, onda zapravo nitko ne želi tu obavezu ili zapravo ljudi teško pronalaze zapravo smještaj sa psima. To isto je jedna od stvari. Oni koji se odluče za udomljavanje uglavnom se u svoje nove ljubimce zaljube na prvi pogled, no vrlo je važno ne voditi se izgledom, već mnogim drugim stvarima koje će i psima i vlasnicima olakšati budući suživot, jer nije svaki pas za svaku osobu. Zavisi kako kome koji pas odgovara karakterom, zapravo gdje će stanovati, ko će mu biti skrbnik. Mislim, taj skrbnik u biti, kakva mu je aktivnost, da li je aktivan, da li je mirni, mislim, to sve ovisi, tako da
ni nema pravila. Veći, manji, srednji, srednjim rastom, stvarno evo ljudi, imamo prekrasnih udomljenja i manjih i većih, tako da evo nema pravila. Premda mnogi imaju averziju psima lutalicama, u njihov odgoj ovdje se polaže mnogo truda i pažnje, pa je riječ uglavnom o vrlo pristojnim i nimalo agresivnim njuškicama. Koliko god je ovo dalje njihovo sklonište iz ubiti azil, mi koji god svi tu koji radimo i volontiramo u biti se trudimo kao da se ponašati kao da je njima kući. I šetnje, i čišćenje, i veterinarska skrb, i briga, i maženje i tako dalje. Plus, kažem, samo dodatak i bonus je što nam dolaze posjetitelji i u biti onda i ti posjetitelji upoznaju te pse i psi poznaju druge ljude. Naravno, koji ljudi nisu svi savršeni, ali uvijek mi koji radimo tu smo upoznati s tim, pa onda kažemo, aha, ako nešto nađe, ne dira ga, što ne znači da je pas nije super u šetnji i da ga se ne može pomaziti, nego ima možda neke sitnice koje trebamo upozoriti. A koliko su umiljati, govori i činjenica da osvajaju i srca stranaca, koji osim što su oduševljeni psima, riječi hvale imaju i za čitavu ekipu iz Udruge Pobjede, kao i za sve što rade. I found out just by coincidence. Slučajno sam saznala za ovo mjesto preko interneta. Vidjela sam sliku psa koji ovdje živio 10 godina i udomila sam ga prije 2 godine. Mislim da ljudi ovdje rade izvrstan posao i htjela sam im pružiti podršku, tako da sam na kraju odlučila ovdje volontirati. Oni su zahvalni za bilo koji oblik pomoći. Mislim da stvarno to i zaslužuju. Skrb o 180 pasa donosi velike troškove, pa stoga osim volontera veliku ulogu igraju i donacije, od kojih se neke prodaju kao aukcije. Od kojeg udruga zapravo se neću, zapravo hajmo reći financira, u biti radi taj projekt kojeg se dosjetila, koja je genijalna ideja, zapravo da se stvari reuzaju, da se ponovno koriste, tako da već jako puno ljudi upoznati s tim, donose nam aukcije, mi ih prebiremo, biramo, objavljujemo, tako da i to super funkcionira. Bilo kakve donacije ljudi stvarno donose svašta, i od frižidera do cipela. Osjećani dobro znaju da članovi Udruge Pobjede organiziraju i mnogo zabavnih događanja, od push stora do povratka otpisanih. A ako se više želite upoznati s njihovim radom, svaki dan možete pokucati na njihova vrata od 10 do 18 sati. Pred nama je blagdan Velike Gospe. Marijanska svetišta diljem Slavonije i ono jedno Baranji i ove će godine spremno dočekati vjernike. Najveće gužve se očekuju u Aljmašu, a kako bi sve proteklo u redu, policija poziva hodočasnike na poštivanje prometnih propisa i pravila. Trodnevnom pripravom u Aljmaškom svetištu je počelo obilježavanje blagdana Velike Gospe. Na uočnicu u srijedu u 17.30 će se održati pobožnost križnog puta na Kalvariji. U 19 sati je misa, u 20 euharistijsko klanjanje s molitvom za ozdravljenje i oslobođenje, zatim procesija sa svijećama do kapelice Gospe pod lipom. Sve će završiti u 22 sata misom za mlade u svjedočanstva, pjesmu i slavljenje. Na svetkovinu Velike Gospe u četvrtak svete mise će biti služene već od 6 sati. Zatim u 8 središnje euharistijsko slavlje će u 10 predvoditi đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić. U podne misa za stradalnike Domovinskog rata sljedeće u 16, te u 18 za mlade bračne parove i njihovu djecu, nakon čega slijedi koncert duhovne glazbe na kojem će nastupiti Zvonimir Kalić i Ben Noel. U Marijanskom svetištu u Dragotinu u oči Velike Gospe svečano euharistijsko slavlje u 22 sata predvodit će nadbiskup Hranić, nakon čega će uslijediti procesija sa slikom oko svetišta. Na sam blagdan misna slavlja bit će u 9, 11 i 18 sati. Blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo u Šumanovcima kod Gunje bit će obilježen misama u 6, 7 i 30, 9, 10 i 30 te u 17 i 30. Proslava u svetištu Gospe Ilačke počinje u srijedu. U 18 sati bit će svjedočanstvo i program molitvene zajednice Svete obitelji. Slijede 3 mise te obhod sa svijećama i slikom Gospe Ilačke. U Marijanskom svetištu Lurdu Baranjskom Popovcu na sam blagdan u 9.45 će krenuti svečana procesija do Popovačkog brda, nakon čega u 11 sati slijedi misno slavlje. Kako bi svi sigurno stigli na svoja odredišta, policija savjetuje hodočasnicima koji će se pješice uputiti u svetišta da se kreću suprotnom stranom ceste ususret vozilima, jedan iza drugoga, te da zbog bolje uočljivosti odjenu reflektirajući prsluk ili da na sebi nose druga svjetleća sredstva. S obzirom da se očekuju visoke temperature, jedan od savjeta je i nošenje lagane svjetle odjeće, pokrivala za glavu, te u sebe imati dovoljno tekućine.
Nogometaši Osijeka, kao i prošle sezone, ponovno su derbiju protiv Dinama ispustili bodove u sudačkoj nadoknadi. Dinamo je slavio s 2:1, a gol za pobjedu postigli su u 5. minuti nadoknade, iako je Osijek po igri zaslužio osvojiti barem jedan bod. Bijeloplavi su na dobrom putu što se tiče igre i stvaranja momčadi. Sa posve mladim kadrom koji je najmlađi u HNL-u, ali školu koju polaze za sada je skupo plaćaju. S Dinamom su igrali hrabru mušku utakmicu, bili ravnopravni većim dijelom u polju, a na kraju opet nesretno izgubili, duboko u sudačkoj nadoknadi. Dinamo je tako treći put za redom u Osijeku, iako je gubio, uspio doći do pobjede u sudačkoj nadoknadi. Mislim da smo ušli jako dobro u utakmicu, da smo se odmah nametnuli, da smo imali dva udarca koja su jako blizu prošla, koliko se ja sjećam. I onda u jednoj akciji gdje je možda Hođa trebao završiti šutom, ne dodavati u sredinu, je Osijek pokazao da je jako nezgodan u kontri, da ima jako dobre igrače, brze, koje te mogu odmah kazniti kao što i jesu. Nismo gubili glavu, nastavili smo dalje igrati, relativno brzo izjednačili. U poluvremenu se dogovorili da ih probamo više napasti, da ih stisnemo, jer su imali utakmicu prije 3 dana. I don't like to talk about luck because when it happens. Što da kažem, ne želim se vaditi na sreću, pričati o nesreći za nas, to je sve nogomet, ali nama se prečesto dešava da primamo gol u zadnjoj minuti. Dali smo sve od sebe, igračima nemam što zamjeriti i mislim da smo na dobrom putu, jer radili smo opet neke greške i opet kažem, to je sve škola odrastanja, ali sam zadovoljan idejom i željom kod igrača, no ovog puta nas opet nije nagradio rezultat. Bili smo ravnopravni Dinamu i to nakon samo 3 dana poslije teške utakmice, a oni su bili svježi i imaju kvalitetu. Dobro smo igrali, posebice prvo poluvrijeme, ali nas nije nagradio rezultat, zaslužili smo više, dodao je trener Osijeka. Vrlo dobru utakmicu odradio je za Osijek mladi veznjak Brazilac Pedro Lima, koji je bio strijelac vodećeg pogotka za Osijek. It's a great feeling to score my first goal here. Lijep je osjećaj kad zabiješ prvi gol za klub, još u derbiju, ali nažalost izgubili smo utakmicu, pa ne možemo i ja sam biti sretni. Nije nas danas nagradilo, a bili smo dobri. Mogu reći da nismo razočarali igrom i samo šteta navijača što ih nismo nagradili. Moram to istaknuti, bili su sjajni, imali smo odličnu podršku navijača i hvala im. Nas sada čeka teška utakmica u Europi, još važnija, i moramo svi dati sve od sebe u četvrtak za prolazak dalje. Trenera Dinama pak upitali smo je li i koliko Osijek slabiji od prošle sezone kada je ekipu vodio trener Zekić i da napravi usporedbu te dvije momčadi. Mislim da je Zoran u proljeće ovo sada, prošle sezone, da je našao pravi balans u ekipi, da je promijenio bio sustav sa Jurišićem i preko Dravce na stoperima koji su oni to jako dobro radili. I naravno, puno nedostaje mi RS. Znači, kad neko da 17, 18 golova, meni je jasno da igrači idu i oni će odlaziti, ali sad u kratkom periodu teško će Osijek to nadomjesti. Naravno, imaš potentnog Matkovića koji je raketa i Ademija koji je došao, koji je totalno drugačiji profil. Osijek ima budućnost, ima viziju igre i treba nastaviti samo raditi, i dobra igra koja bi trebala biti i bolja, konačno bi trebala i nagraditi bijeloplave. A nagrada im je najpotrebnija za četvrtak, možda u utakmici godine protiv Zire. Osijeku treba pobjeda i prolaz u play-off konferencijske lige. Bijeloplavi u Baku putuju već sutra. U sklopu Đakovačkog ljeta do 17. kolovoza u kući Reichsmann može se pogledati izložba autora Darija Kunca pod nazivom Svijet oko mene. A današnju noć rezervirajte za gledanje kiše meteora koja je najbolje vidljiva prije svitanja. Sve što vam treba za uživanje je livada i dekica daleko od gradskog svjetla. A kakve nas vremenske prilike očekuju na dolazećim danima, otkriće nam prognoza Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i vruće, uz slab do umjeren vjetar istočnih smjerova. Jutarnja temperatura kretat će se od 18 do 22, a najviša dnevna je između 35 i 38 Celzijevih stupnjeva. U Osijeku i okolici utorak će također biti sunčan i vruć. Puhat će slab do umjeren istočni vjetar. Temperatura ujutro bit će od 19 do 21, a danju od 36 do 38 stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna. I u srijedu će biti pretežno sunčano i vrlo vruće. Poslije podne i navečer umjeren razvoj oblaka uz mogućnost za lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren istočni.
Jutarnja temperatura od 19 do 23, a najviša dnevna između 36 i 39 Celzijevih stupnjeva. Sunčano i vruće vrijeme nastavlja se u četvrtak, a poslije podne postoji mala mogućnost za lokalni pljusak. Puhat će slab do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnje vrijednosti bit će između 19 i 23, a dnevne od 36 do 39 stupnjeva. Prognozom vremena završavamo i ove vijesti. Ostanite i dalje uz našu televiziju. Hvala vam na pozornosti i želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.